Evo, u zadnje vrijeme često puta smo prilici malo pratiti možda i Sabor Republike Hrvatske, pa tamo ima i slobodne neke teme. Pa ja sam mislio da dvije minute uzeti onako neka slobodnu priču, to je prije nekakvih pitanja koje imam evo ovdje pripremljeno. A to je, da žao mi što nema ovdje predsjednika vlade, obzirom da je, znači, u tijeku predizborna, znači, priprema predizborne, ove tehničke naravi, potpisi, uplate, prijave i tako dalje. A koliko mi je poznato da je odluka i zaključak u biti Hrvatskog narodnog sabora gdje su učinili se sve stranke ovdje koje su nazočene u skupštini, članice Hrvatskog narodnog sabora, gdje je zaključeno da za člana predsjedništva Bosne i Hercegovine, znači, bude jedan kandidat, da su to podržali sve članice KNS-a, znači pokojena informaciju, i da to bude kandidat na prijedlog HDZ-a Bosne i Hercegovine, o kojem će raspraviti članice Hrvatskog narodnog sabora. Evo, mislim, gospodina Leko ovdje, i predsjednik kluba HDZ-a, i županijski predsjednik HDZ-a, pa eto, da ne bi ja predlagao, ja vama savjetujem ovdje, a da mi svi podržimo skupštinu da vi kandidirate za člana predsjedništva prema HDZ-u, HNS-u, premijera gospodina Ćosića koji ovdje nema. Jer dosadašnjim ovim predsjednicima, znači, nikada nije bio čovjek iz Zapadno-Hercegovačke županije. Uvijek nam ovo forsiraju Borjanu, pa nam forsiraju Gorana iz Seljaka, pa ovo iz Mostara i tako dalje. Ja sam gledao neki dan njegovo izlaganje ovdje na Danu branitelja, jedan Danu branitelja, gdje čovjek poznaje povijesne činjenice koje se događale 1991. i 1992. U tim povijesnim činjenicima oni koji nas predstavljaju i ne daju baš puno jer oni su bili na ovoj drugoj strani. I mislim da je naš premijer čovjek koji može uspostaviti jedan konkretan dijalog i pošten dijalog sa stranom kojima trebamo donijeti sve ove stvari, djelomične izmjene Ustava, Bosne i Hercegovine i izbornog zakona. Znači, to je moj prijedlog, znači, ovo će vjerovatno čuti i neki drugi, da mi i naše županije predložimo, a mislim da je najkonkretnija osoba premijer koji već 12 godina obavlja tu funkciju, moguće da mu je to dodjela, i uopće da bi se izvanredno snašao na poslovima predsjedništva gdje je glavna njihova zadaća, prije svega, predstavljanja Bosne i Hercegovine i vođenje vanjske politike. Ovo je onako jedna moja, već reći, inicijativa, moje jedno razmišljanje, evo da vi prenesete, zato kažem uredbi da je tu predsjednik vlade, a to što nije, da na neki način se razmatra i o njemu. Novinarski, da li je to gradonačelnik Kordić, ja uvažavam kolegu Kordića i kao vrsnog urologa, čini mi se da on radi posao gradonačelnika, pa gospodin iz 90-ke Ilija Cvitanović, vidio sam da on kaže da ako bude prijedlog da će on to prihvatiti, jer mislim da gospodinu Ćosiću niti jedan drugi za tu funkciju ne mogu, jer je ono što kaže, vode dobaciti. Kako je predsjedniče, evo te pozdrav svima samo, evo kako je gospodin Jurišić rekao, stranke HNS-a su odlučile da člana predsjedništva će kandidirati HDZ. Mi u HDZ-u, hvala Bogu, to znamo, ali samo oni koji nisu u HDZ-u, samo da nešto pojasni. Svi organizacijalni dijelovi HDZ-a će biti uključeni u određivanju imena koji će biti naš kandidat za člana predsjedništva, a sigurno će biti osoba koja zna odgovoriti na dužnost.